A idemo prema Puli. Pula je proteklog vikenda bila domaćin 7. državnog natjecanja vatrogasaca Republike Hrvatske. Na njemu je sudjelovalo 230 ekipa s oko 3000 sudionika, pobjednika županijskih natjecanja. Vatrogasna krema u Puli. Naši najbolji profesionalni i dobrovoljni vatrogasci nastojali su pokazati svoju spremnost. Sa 2 BCV do razrednice, sa po 2 CCV za prvi i drugi mlaz. Napred! Što brže i preciznije izvesti vježbu, pripremiti pumpu, spojiti cijevi i razvući ih do požara. Igranost i konstantna vježba je u tome i najbitnija. Znači, to je svakodnevno zadnjih dana, a i u toku godine više puta se vježba kako bismo dobili tu igranost u vježbi. Da se jednako dobro snalaze u vatrogasnom svijetu poput svojih muških kolega pokazale su i ženske ekipe. Članice dobrovoljnih vatrogasnih društava pristigle su iz cijele Hrvatske. Mi smo prvi put na državnom natjecanju, to nam je velik uspjeh i naš DVD je prvi put na državnom. A malo nam je problematično ovo zato što je odmah iza sezone. Mi smo iz Pirovca gdje su požari još uvijek. Tako da smo se mi u principu za natjecanje pripremali 15 dana. Neke su se ekipe pak za ovo natjecanje pripremale mjesecima, marljivo vježbale satima. Teško je zapravo zato što se treba uvježbavati više mjeseci, zapravo od županijskog natjecanja. To je znači više od godinu dana se treba vježbati. A svaku je vježbu pratilo budno oko stručnog žirija. Bodovala se brzina, preciznost izvedbe kao i usklađenost tima. Boduje se rad kompletne ekipe, postavljanje cijevi, spajanje cijevi, postavka ključeva, dalje usi su u zraku dok se spaja, ne smije dodirivati tlo. Znači kad se otkapčiva cijevi redom se gore provjerava ispravnost vježbe, kako se postavljaju cijevi, kako se otvaraju ventili, izdaju zapovjed. Kao na svim velikim natjecanjima ni potpore s tribina nije nedostajalo. Napeto, uzbudljivo i u redu je. Prva liga, svaka čast. Lijepo da i mi to imamo. Hrvatska ima oko 2500 profesionalnih vatrogasaca te još oko 55.000 dobrovoljnih. Vježbe poput ovih sastavni su dio njihove pripreme. Vatrogasne vježbe su obveza svih vatrogasnih postrojbi i to su neki naši davni, stari, pređi vatrogasci. Vatrogasna organizacija je 150 godina u Hrvatskoj. Ovu vježbu prihvatili, ovo je sad evropska vježba, najbolji način pripreme vatrogasaca. Nakon natjecanja svi su, njih 3000, sudjelovali u zajedničkom mimohodu. Oni najbolji na ovom natjecanju predstavljat će nas na vatrogasnoj olimpijadi koja se održava iduće godine u Austriji.